Milo Đukanović podnosi ostavku na mjesto predsjednika Demokratske partije socijalista. Za Al Jazeeru je potvrdio izvor iz DPS-a koji je kazao da je odluka donesena na današnjoj sjednici predsjedništva stranke, a službeno bi trebala biti priopćena na sutrašnjoj sjednici glavnog odbora. Za vršitelja dužnosti predsjednika DPS-a predložen je Daniel Živković, šef zastupničkog kluba te stranke u Crnogorskom parlamentu. Vijest o Đukanovićevoj ostavci uslijedila je 3 dana nakon njegovog poraza od Jakova Milatovića na predsjedničkim izborima. Predrag Tomović donosi još informacije iz Podgorice. Milo Đukanović odlazi sa čela Demokratske partije socijalista nakon što nije uspio da po 3. put postane predsjednik Crne Gore. Naime, u 2. izbornom krugu 2. aprila izgubio je od kandidata pokreta Evropa Sad Jakova Milatovića. Inače, Đukanović je prije nešto više od mjesec na konferenciji za novinare u Vili Gorica najavio partijske izbore u DPS-u, odnosno kazao da će najjača opozicijona partija ove godine dobiti novo rukovodstvo, te da će DPS dobiti novog predsjednika. Na čelu Demokratske partije socijalista proveo je 25 godina. Naime, 1998. godine preuzeo je partiju od Momira Bulatovića, koji je izašao iz DPS-a, formirao novu stranku i ostao lojalan tadašnjem predsjedniku Savezne Republike Jugoslavije Slobodanu Miloševiću. Tokom vladavine Đukanovićeve DPS Crna Gora je na referendumu 2006. godine obnovila nezavisnost, 2012. godine je počela pristupne pregovore o članstvu u Evropskoj uniji, a 2017. godine postala članica NATO-a. Đukanović je 2 puta bio predsjednik Crne Gore, prvi put 1998. do 2002. a drugi put je izabran 2018. i na toj funkciji će formalno provesti još neko vrijeme. Naime, 20. maja očekuje se primopredaja dužnosti, kada će tu funkciju preuzeti novo izabrani predsjednik Jakov Milatović. Đukanović je 6 puta bio premijer. 32 godine proveo je na vlasti, što ga čini najdugovječnijim crnogorskim političarem. Milo Đukanović obnašao je različite dužnosti u Crnoj Gori duže od 30 godina. 1991. postao je premijer te zemlje kao kandidat Saveza komunista, koji je iste godine u Crnoj Gori preimenovan u DPS. Nakon sukoba s tadašnjim predsjednikom Momirom Bulatovićem, kandidirao se za dužnost predsjednika, pobjedio na izborima 1998. i ostao jedan mandat na toj dužnosti. Godine 2003. opet je preuzeo poziciju premijera Crne Gore. S te dužnosti organizirao je referendum o neovisnosti o Srbiji, te 2006. obnovio državnost Crne Gore. Nakon toga povukao se iz politike, ali ne zadugo. 2008. vraćao se na mjesto premijera i na njemu ostaje 2 godine, nakon čega se ponovno povlači iz politike. Nakon 2 godine se vraća i preuzima premijersku dužnost. 2018. pobjedio je na predsjedničkim izborima i 2. put preuzeo dužnost crnogorskog predsjednika.